Vlak u snijegu, mato lovrak, izlet u grad. Stiže i određeni dan osmi veljači. Zora još nije ni svanula kad su već kroz mračne ulice procvrkutali đaci Jutro je bilo neobično, čudno, toplo. Škola je bila rasvjetljena i u crnoj noći davala je čarobnu sliku. đaci koji su ustali iz toplih postelja još u ponoć bili su potpuno oduševljeni pa nije ni čudo, bilo je to kao bajka. Neki od njih strepili su čitave mjesece, hoće li im roditelji skuckati novac za put. Nije to velika svota, nije velika kako komi, za neke je nedostižna, ali ipak bili su svi na broju. Samo da ne zakasnimo, strepjeli su i u mašti sa užasom već su vidjeli vlak koji je othuknuo bez njih odnoseći njihovu nadu, njihov san. Sakupili su se u školi mnogo prije vremena. Ljuban je među prvima. Prilazili su mu drugovi i kao domaćinu tužili mu se. Barometar je odšao odviše u lijevo. Tješio ih je on. I barometar se može ponekad prevariti, no u sebi je krio neku slutnju. Strašilo ga je to odviše toplo jutro. Đaci su dolazili u sve većim skupinama. Škola je odjednom uzvrela. Jedna mala došla sva zamotana da je nisi mogao prepoznati. Majka ju je utrpala kao da odlazi na sjeverni pol zemljine kugli. Dobro jutro, snašo. Odakle ste prijo? Mi vas ne poznajemo. Tako su dočekivali ostali ove zamotani. Ali kao u naknadu, zato neki su opet bili obučeni odviše slabo zimski kaput im je tobože prestar ili odviše otrcan za grad a neki nisu imali kaputa naprosto nisu imali ne zato što su bili rđavi dječaci te nisu zaslužili da ga imaju niti zato što ih možda roditelji nisu voljeli ne nego ne mogu im ga roditelji nabaviti ne mogu smoći toliko novca pa ma koliko radili neki su vam došli u velikim sestrenim cipelama koje su sve šljapale fljas fljas Jedni su opet dobili ili pozajmili velike kapute od rođaka ili susjeda koji su od njih dvostruko stariji. Kako su Mališan u tim kaputima izgledali, možete zamisliti. Elegantni nisu bili. Neki dođeš je sa zavezanom šarenom kravatom oko vrata, kakva je bila u modi prije 30 godina. O, moj naklon gospodine, dočekivali su ove s kravatom. A kad učitelj dođe, prekinu se prepirka, i podrugivanje. Ali djeca su se nešto čudno zagledala u učitelja. Izgledao je blijed i žut. Za volju učitelju išli su kroz selo tiho, a posljednji su bili najjunačniji dječaci da bi odbranili ostale od pasa. Da njihova hrabrost ne bi bila uzaludna, ovi su, ako psi nisu navaljivali, samo trebali udariti kamenčićima u tarabe. Kvrc! i evo čitavog čopora pasa za tili čas. Na kraju sela okupiše se djeca u zbor i zapjevaše je punim glasom. Zbogom premila majko, mi ćemo se dijeliti što ću ja jadan činiti daleko od tebi. Na kraju pjesmi je našali se učitelj. Ko plače za mamom, neka se vrati. Svi su se hrabrili, a opet ne bi rekao da ih nije bilo nekoliko kojima je zadrhtalo neispavano srce. Domaćine, pokažite se danas na dijelu. Gledajte da ja imam što manje posla s vama. Dobro je, viknuše svi razdragano, i tad u sumraku iskrsnu stanica pred njima. U stanicu uđoše tiho, kao duhovi. Šapuću kad se razrgovaraju, Odmotava huse se u čekaonci oni koje su roditelje odviše umotali. Kupali su se u znoju. To jutro bilo je neobično toplo. Odjednom na staklenim vratima zasija svjetlost. Malo se okanca otvori. Proviri pospana glava šefova. Iz mračne čekaonce jednoglasno zabruji. Dobro jutro! Dobro jutro djeco, odpozdravi ljubazno šef da vas nismo možda probudili, molimo lijepo, pita Jozo. O ne, veli šef, a vi jeste li pospani, da vam je možda čašica rakije? Nikako viču djeca, mi ne pijemo alkohol. Još su uvijek djeca uzbuđena i nestrpljiva. Onda će biti sigurni kad već jednom budu sjedili u vlaku. Ali njega još nema. Da otkud ne iskrsni kakva zapreka? Jao, samo to ne. Kad šef zovnu? Izvolite karte. Ljuban skoči s ispravom u šefovu kancelariju. Dobio je zajedničku kartu dograda za sve đake i za učitelja. Platio je i zahvalio šefu. Hvala vam. Osobito se veselimo posebnom vagunu. Stvari na sebe viknu Ljuban za nekoliko minuta. Fiii, zafučka mašina i stada upravo pred stanicom. Vlak je bio sav uvijen u paru. Prozori svi rasvijetljeni. Molim lijepo koliko čekamo, pita Ljuban konduktera. Pet minuta, dječače. Dopušatel da napišemo kredom velikim slovima na našem vagonu? Zadruga Ljubanovac. Kondukter se zbunio. U službenim propisima nema ni dopuštanja ni zabrane za takvo što. Klimnu i reče. Dobro, i uđe u vagon s Ljubanom. Tamo se djaci već smještaju kao koke na jajima. U vagonu je divno i svijetlo. Mala Nada ima najljepši rukopis. Napisala je rašireno preko cijelog vagona: Zadruga Ljubanovac. Kad je vlak krenuo, zatražio je kondukter učtivo kartu. Skoči Ljuban. Ja sam domaćin ove zadruge, nosim sve u zase. Zbunio se ponovno kondukter i stavio naočare na nos. Gleda kartu, gleda da putuju vojnici u četama, to je vidio često i da imaju zajedničke karte. Ali zadruga, probuši kartu. Drago mi je veli, i samo pazite domaćine da prozor na vagonu ostanu čitavi da se svakdje održi čistoća. Možete biti bez brige, umiri ga domaćin. Postavljeni su ovdje redari i reduše kao u razredu. Opet se kondukter zbunio. Naklonio se i pozdravio rukom vojnički. Zbogom, graknuli su svi džaci. Kondukter se iznenadi, trgne se, zbuni i okrijeni. je opet vojnički i nasmija se. Izgledalo je kao da će nešto reći, no opet nije, otišao je. đaci su sada nesmetano uživali u vožnji. Pričali su, žagorili, čavrljali, kao kad se pred proljeće sastane sabor od stotinu i stotinu vrabaca. Na jednoj stanici ušao pijan putnik. Grunu o u vagon zaljuljao se i sjeo na prvu klupu, pa uču bulji po vagonu. Bunca on. Govorite mi, ima li vas tu zaista toliko, ili ja pijan od dvoje vidim toliku djecu? Priđe mu ljuban. Dobro jutro. će vam možda neugodno ako vas kondukter odavde izvede, jer je ovo poseban vagon za đake. Kuš, balavče, otrese se pijani čovjek na dijete. Ne dospije dalje, na vratima je konduktir. On ga odvede u drugi vagon. Hvala vam lijepa, povikaše džaci kad se konduktir vratio. Zapjevat ćemo vam jednu pjesmu ako vas pjevanje veseli. O, i te kako, molim, reče konduktir i sjede na klubu. Mogu li zapušiti? Izvolite, samo izvolite. Mi ćemo već poslije prozračiti. Pritom ćemo jako paziti da ne razbijemo prozore. Putna blagajna vrlo nam je mršava, a u gradu nas čekaju plaćanje platit ćemo nešto na higijenskoj izložbi, a nadamo se da ćemo i u kino na predstavu. Stigoše do jedne stanice. Opet u njihov vagon je dva putnika. Seljak i seljakinja. Seljak je za svoju ženu nosio jastuk da može leći na klupu. Bio je to fin čovjek i rekao je Molim vas, djeco, dopustite da budem ovdje s mojom ženom. Bolesna je, idem s njom liječniku. Do treće stanci. Ovdje niko ne puši, pa mi žena lakše diši. Samo izvolite, veli je mali, odmah isprazniše cijelu u klubu. A kad opet ostadoše mali i djačići sami s učiteljem u svom posebnom vagonu, došlo je jutro. Na svakoj su stanici putnici radoznalo promatrali posebni vagon s velikim natpisom na njemu. A kad vlak uđe u grad, veliko mnoštvo građana začudi se natpisu. Išla je čudna povorka Đačića ulicom i ljudi stadoše u čudu zapitkivati. Život je dosta jednoličan i građani su željni, ma kakve je novosti. Djeci baš opet nije bilo lako odgovarati jer su se zagledala u visoke kuće crkve i dućane. Ogledali su se, okretali se i udarali o plinske svjetiljke, a i stali na nogu jedno drugu. Aj, kakva zgradurina, jesi li takvo što već vidio? Oj, negazi mi po nogama vidim. Higijenska izložba poneki od djaka zanimala. Neki su se baš i razočarali, nekima je postalo mučno gledajući ljudska crijeva, pluća, srce i mozgove i sve to sa nekim strašnim bolestima. Ali nešto su svi gledali s jednakim zanimanjem. Zinuli su od divljenja. Svaki od njih već vidio pa i čitao novine, ali kako se one tiskaju to nisu znali ili su tek zamišljali na sve načine. Sad su ih odveli u tiskaru gdje se novine štampaju. Kako su užužbano kuckali neki radnici, a iz strojeva ispadaju olovni redovi sa slovima. Pa kako se vrte neki valjci, na jednom kraju velikog stroja ubacuju u papir, a s druge strane, a da ni trenutni nisi mogao, ispadaju gotove strane i šarane crnim slovima. Zatim su ih vodili u tvornicu suhomesnate robi. Tamo su pojeli po par tankih kobasica. Poslije toga su posjetili tvornicu čokolade i baš kad su dobili na dar svaki po koma čokolade i sa slašću zagrizli, zatresoše se prozori tvornice od silnog sjevernog vjetra. Kad su džačići izašli napolje, vjetar ih je htio odnijeti. Oni slabo obučeni cvokotali su zubima usred hladnog sjevernjaka. Osim toga, sasu se gusta, hladna i oštra tuča. Zasipa oči, uši, nosove i pada za vrat kao da sipaš šakum. Ciknuli džacu u tuđem svijetu. Skoči učitelj naprijed i vodi ih u stan. Nikud više ne mogu po gradu. Moraju ovdje čekati početak kino predstave. Odande će poći ravno na stanicu. Problijedljeli mali džačić u stanu i oči su im stalno na prozor. Vani vjetar urla, savija stabla divljih kestenova, mećava, strašna mećava. Ulicom ne vidiš prolaznika. Kuće na drugoj strani jedva razabireš, ne da gusta tuča da vidiš. Ovo nam baš nije trebalo, veli učitelj, no opet ješi džake. Proći će to brzo kako je naglo i došlo. Ima vrlo slabo obučenih, veli ljuban. Meni je jutros bio sumnjiv barometar, pao je na bur, ali nisam vjerovao da bi u ovo doba moglo biti bure Cijelo jutro visio je crno oblak iznad nas. Došao si je vernjak i kapice kiše je pretvorio u led. Tako su se razgovarali đaci, a vjetar je trijesao prozorima i trgao vani grane drveta i stupove talomio te telefonske žice. Tek nakon pola sata prestade padati led. Zato nastavi snijeg sitan i gust, a suh i oštar. Sipao se na zemlju tako kao da se otvorilo stotinu tisuća golemih usta na nebeskom svodu, pa izbacuju milijone i milijarde sitnih pahuljica na sat na minutu za tren. Nova briga pograbila male zadrugare i učitelja za srce. Sad je tek deset sati do podni. Ne prestane li snijeg ovako padati do četiri popodne, bit će zasute sve staze, putevi, željeznička pruga. I došlo je 11 sati. Prošlo je podni, a snijeg ne prestaje. Sve sipa, sipa jednako gust. Upravo ne možeš vjerovati da to ikad može prestati. Vjetar je već bio lakši, ali je zato padao još gušći snijeg. Mala lica prilijepla se uz prozor zureći napolje, čekajući. Dah im je ostavljao trag na staklu, a nosići spljošteni staklo ostavljali su male krugove a snijeg sve pada, pada. Po pločnicima i ulicama grada napadao je već pola metra debeo sloj snijega. Mali seđaci pomirili sa sudbinom. U tri sata ostaviše stan i jedva dođoše pred kino. Probijali su se sitni, slabašni. Jedva se vidi kako se miču male crne figurice u silnome snijegu. Dugo je trebalo dok su stres gusti snijeg s odijela i cipila. A oj, kakva je to bila dvorana. Sve sam crveni baršun, a stolica preko stotinu. Topla soba, soba dočekala ih, a dočekao ih je i ljubazni vlasnik. Daleko naprijed na zidu bila je velika bijela plahta. Kad su se ugasile one sitne i lijepe električne svjetiljke i kad počeše živi ljudi hodati i govoriti po onom platnu, Đačić su se silno iznenadili, jer u ovom kinu nije bilo kao kod nje u selu kad dođe koje putujuće kino. Tamo u selu sam gazda kina okreće stroj rukom. Ljudi sjede i stoje sa šaširima na glavi i puše. Neko cigaru, neko lulu. Gazda ne zna dobro hrvatski jezik. On okreće stroj i govori glasno. Poštovani publikum, sada vidjela na platno jedna nesretna grofica. Sada budi vidjela jedan vitez, rec, recimo, no hergo, to neka bude jedan princ. On budi klekni pred grofica. Poštovani publikum, e, vidjela sada kako on taj vitez raširila svoje ruke, oba dva i veli, ja vas divna grofica, molim za vaša ruka. Onda šta radi grofica, poštovani publikum? Vi svi vidjela, ona se diži i rukom pokaži svoje srce, a drugom rukom na nebo i kazala, Bog mi neka bude svjedok, ja sam vjerna svome muž i čekala ga budi dok se vrati iz rat. I sad, poštovani publikum, ja ne znam imali ko među vami da mu nije bar suza iz oka skočila van, jer ta slika srce štipat moraš. Kad se onda ta kino predstava kod njih u velikom selu završi, gazda zapali svjetlost i glasno vikni. Poštovani publikum, sutra molim za još veći posjet. Sutra dajemo novi raspored, jedna drama koja se budi zvala Grofica u panđama razbojnika. Poslije toga igrala jedna šala, a onda ples. Poslije kino predstave u velikom selu ne odlaze i gosti kući. Svi plešu, a vlasnik kina, njegova žena i sin sviraju. Stari svira u trubu, sinu harmoniku, a debela žena koja je bila na ulazu i kupila novca, ona udara u bubanj. A ovdje u gradskom kinu, o, ovdje je sasvim drugačije. Samo, samo, za vrijeme predstave opaziš oni džačići koji su sjedli pokraj učitelja da je on preblijedio kao nas, nasmrt bolestan. Ščela mu kaplje rijeka znoja. Zlo mi je šapnu učitelj najbližima. Djeco, viknite, vode bih trebao i nije prošlo ni nekoliko trenutaka prekinuta je predstava i zapalše je se svjetla đačić vrište u očajanju a vlasnik kina pa neki odrasli tješe ih i obećavaju svoju pomoć no oni se ne daju utješiti idu za onesviještenim učiteljem učitelj ne zna za sebe nosi ga u auto voze ga u bolnicu kao mrtvog možete zamisliti taj emitet taj očaj taj jad Predstava se više ne nastavlja, djeca su sva blijeda i jecaju. Domaćin Ljuban teško zamišljen. Odrasli su dal da se donese sanduk naranđi da umire djecu. Djeca počeše jesti i pritom slatko-kiselom ugodnom okusu zaboraviše pomalo na nesreću. Onda ih tuđi ljudi svrstaše u red i oni pođeše kroz gusti i snijeg na željezničku stanicu. Tu ih smjestiše u toplu čekaonicu drugog razreda. Kao neka mala gospoda sjede u lijepoj sobi, ali djeca sjede i šuti. Sve su oči ustrašene i zaplakane. Tako im je kao da oca izgubiši. Neke se gospođe brinu za djecu, siroti i golubići, kao kako će stići kući. Šef stanice rekao je, djeca mogu ići kući, naredit ću pratnju vlaka da pripazi na njih njihove su kuće odavde udaljene svega a pet sati vožnji vlak ne bi smio nigdje zapijeti Zapnijeli li poslat ću još jedan stroj dva makar i tri mali siročići moraju biti danas kod kući sve badava ni gospođe ni šef stance nisu mogli razveseliti djecu oni i mali samo tužno gledaju i ništa ne razumiju upravo pet minuta prije nego što će ući u vlak došao u čekaoncu sav zadihani bijel od snijega neki čovjek Molim lijepo koje je dijete Ljuban Ognjanović, viknu on od mas vrata. Izvolite, oglase se, Ljuban skoči k njemu, a svi džaci zinuše i zastade im da. Evo pismo od gospodina učitelja za tebi. Uze je Ljuban drtavo otvarati pismo, a svi džaci se okupili oko njega. Ljuban glasno pročita pismo. Dragi Ljubane i sva djeco, imam slabo srce, i od napora sam smalaksao. Liječnici mi ovdje u bolnici kažu da moram ostati kod njih bar tri dana. Navratite se mojoj kući i recite, gospođi šta mi se je dogodilo i da mi je već sasvim dobro. A vi budite pametni i sad pokažete da ste zadruga i da ćete moći i bez mene stići kući. Ljubane, ne daj nikome izlaziti iz vagona do našeg sela. Držite se junački vaš učitelj kad to djeca čuši odmah su im sa lica zažarla. došao je jedan željezničar po njih da uđu u vlak jedva uđoše u vagon prteći debeli snijeg ljuban reče gospođama na vratima hvala vam lijepa na brizi zbogom gospođe su plakale i lijepim bijelim maramicama brisale suze šef velike gradske stanice dolazio je tri puta u vagon Svaki put je pitao, da li vam je dosta toplo, dragi moj? Svaki put ih je hrabrio. Ništa se ne bojte, danas vi morate biti u svojim posteljama. Vlak je zazviždao i krenuo. Đaci su mahali gospođama i šefu. Vlak je sporo napuštao grad i izgubio se u gustom roju snježnih pahuljica. Danas se u vlaku voze samo đaci i željezničko osoblje. Skinite rupce i kapute, reče glasno Ljuban, kad im ispred očiju nestade grad. Dosta je toplo u Prenoše Prenuše se đaci zagledaše se u Ljubana. Zaista, njihova je zadruga prvi put sama i samostalna u svijetu sa svojim domaćinom. Vlak u snijegu. Ali kao da nisu baš svi jednodušni. Veći dio đaka okupljen je oko Ljubana slušajući njegove upute. Ali jedan dio kao da nije zadovoljan. Skupili se tamo neki kod prozora, te sve nešto šuškaju, ogledaju se, bacaju pogled ispod oka i šapuću. Ljuban to opaža, veli im on. Samo da ne bude veće nesreće, a za ovo je lako. Ako ne skinijete rupce i kapute, prije ćete se prehlati kad izađemo. Brini se za sebe, a ne za nas, doviknu Pero. I iz perene skupine uperiše se pakosni pogled. S perom je Milan, sin općinskog načelnika. Bolje je da šuti Ljubane. Ala je jesi za domaćina. Bogac, šta ti je otac? Moj otac je načelnik. On može raditi što hoće. On može i prodati vaših pišljivih pet jutara zemlje samo kad bi htio utjerati dugove. Perena družba nasmija, nasmija se grohotom zadovoljna što je Milan našao pravi izraz bogac. To su oni često slušali u svojim kućama. Često su čuli kako je taj i taj niko i ništa kako drugi ima samo toliko jutara, kako je neki nevješt i ništa ne zaradi, a drugi neki razumije i svega umije vući korist. Što ti hoćeš, sram te bilo? Ljubanov ovaj je otac siroma, ali je pošten, a siroma je zato što ga tvoj otac isisava. Misliš da ne znamo šta je on? Lihvar, znaš, viknu u nesebičnom gnjevu stanko, koji se sad našao potpuno uz Ljubana. Ljuban ga pogleda zahvalno, ali mu reče. Nemoj stanku ulaziti u te stvari, manimo naše očeve, nećemo se svađati. Nego je ružno da oni remete slogu da kvari naš sporazum i da hoće našu zadrugu razoriti. Pero se iskesio i uzeo debeo gušći i bata kao da njime izaziva i prkosi. Ljubanovci ga pogledaše smijući se njegovoj prostoti. Ljuban reče, dobro da je već sada dotle došlo. Znao sam da ćete vi praviti nered. Što prije to bolje, bar znamo što treba početi. Na to nastade ga lama, urne U to uđe kondukter, onaj isti koji je jutro zbi u tom vlaku. Dobroveče, pozdraviše džaci. Ljuban mu dade kartu i ispravu. No ovaj put kondukter ima ozbiljno lice i ne šali se više s malim đačićima. Ne kaže im ni riječi. Pričvršuje jače naočale i nabija kapu na uši. Izlazi na vrata, okrene se i vikne. Domaćine, izvolite, priskoči Ljuban. Dođi malo k mene ovamo u hodnik. Zanijemali svi đaci kad doše sami. Kakva je to tajna? Pero je već na vratima i prisluškuje. Ljuban poznaje njegov nos. Pruži ruku iza leđa, da to kondukter nije ni vidio i povuče Peru za nos. Jao, viknu Pero. Prisluškivati je nepristojno, kaže Ljuban u brzini. Nasmija se malo kondukter, ali smijeh mu baš ne ide od srca. Veli on Ljubanu. Vidiš li dječače kako sporo vozimo? Snježni nanosi prijeti je sve jače tako da bismo mogli ostati preko cijele noći negdje nasred polja. Što vas je djeco baš danas nosilo u grad? Zabrnuo se domaćin i zamislio, ali se opet trže i reče. Ja mislim, stići ćemo i pak. Gospodin šef u gradu obećao nam je ako ustreba devet strojeva da nas izvuku iz snijega. Rekao je, jamči nam da ćemo danas biti u svojim posteljama. Lijepo je to od njega, veli konduktir, ali pitanje je kako da mi njemu javimo da smo u opasnosti i da smo zapali u snijegu. Treba otići do stanice po tom nevremenu. Dobrzo java, Svaka ga stanica i nema, telefon na ovoj pruzi nije uveden, a onda ko nam jamči da će oni poslani strojevi stići do nas? Posljednje riječi Ljuban jedva da je razumio nešto zbog lupije vlaka, ali više zbog strašne i neobuzdane vike đaka u vagonu. Ljuban je odmah upoznao konduktira s položajem. Tamo unutra su dvije stranke. Jedni su uzmeni i mi smo u stanju sve učiniti. Drugi su protiv nas. Oni kvare sve. Na sreću njih je manji. Ali to je strašan nered. Pa tu će prozori stradati, uzrujava se kondukter i hoće da uđe u vagon. Sav se nakostriješio. Ljuban se je snašao. Molim vas, ne idite onamo. Htjeli bismo našem učitelju dokazati da ćemo i bez njega u redu stići kući. Prepustite sve nama. Pardon, pardon, ispričavao se kondukter sa smiješkom i opet pozdravio vojnički. Ali prozori, imam još uzase 200 dinara. Ako baš bude štetije, imamo čime plata kako vidite. Molim, molim, ne miješam se, uvjere on Ljubana ali ipak ako vam bude potrebna moja pomoć, rado ću vam pomoći. Hvala, reče Ljuban, ali samo u nuždi i na našu molbu. U redu, reče kondukter, pozdravi, nabije kapu i ode u drugi vagon. Oštar vjetar fijukne u hodnik i jedva dopusti da za sobom zatvori vrata. Ljuban je došao u vagon upravo u posljednji čas. Tu je već bio rat. Pero se potukao s Ivanom. Grebu se oni kao mačke, grizu se kao psi, čupaju se, zakose kao pobješnjale babe. Skoči ljuban, skočiše još neki dječaci, rastaviše zaračeni. Pero se izgreben pokunju a Ivan se rasplakao kao najmanje dijete. Oko deset djevojčica pade u dreku. Ljubane, ljubane, to sve zbog tebe, Pero je rekao da si ti ciganski vođa, a ne domaćin, a Ivan skočio da te brani. I sad nastade pljusak. Nije viču jedni, jest viču drugi. Ovako je bilo, onako je bilo i svi sudjeluju u vici. Samo Draga sjedi u kutu do prozora. Sjetno, kao da je bolesna, gleda napolju u bijelu poljanu i u milionski roj pahuljica snijega. Snijeg pada, pada i nikako ne prestaje. Ljuban viknu što je jače mogao. Mir, slušajte! Ja se zahvaljujem na časti. Neću više biti vaš domaćin. Završeno je. U taj čas nasta grobna tišina. Za trenutak začuo se napolju lom od kotača i fiju koštrog sjeverca. Stadoše se dječaci i djevojčice okupljate oko ljubana, a manjina oko pere. Šapću u jedni, šapću u drugi. A draga, ona je još uvijek sjetna. Rijetko kad je okrene glavu na džake, pogledio je upravljen stalno na polje i na snijeg. Djevojčice potčale k njoj pitajući je nešto šapatom, ali ona ne odgovara. Mahnu rukom bezvoljno i ne prozbori riječi. Trčkaraju djeca u jedan kut pa u drugi. Dogovaraju se, zaboravljaju da se spušta noć. Sad se vidi samo još najbliže pahuljice koje se lije, lijepe o prozore. One je u većoj daljini utonule su u mrak. Došao kondukter i pali svjetiljke. Đaci su se utišali. To je iskoristio Ljuban. Ustade skupe i reče. Gospodin kondukter mi reče da bi naš vlak mogao zapijeti u nanosima snijega. Đaci napijeli uši i preblijedili. Moglo bi se desiti da čitavu noć prestojimo vani, napolju, u zimi i snijegu, nastavlja Ljuban. Joj, ču se nelagodan uzah cijelim vagonom. Dragine uši slušaju iz kuta. Bolestan sjaj ih sve više odaje. Završi ljuban. Dobro, za volju oni što me nagovaraju, ostat ću domaćin jedino u slučaju da mi predate svu hranu što je svaki još ima i svu odjeću koje neki imaju odviše i tako pomognemo jedan drugome da preživimo noć na polju. U nuždi glavnije su hrana i odjeća. Za drugo bit će lakše. Sjetite se kako smo na lanjskom izletu jadno prošli jer se nismo složili kako treba. Ostade kondukter kod zadnje svjetiljke. Zinuo je začuđen, gledao u ljubana i u dječju gomilu. Ne vjeruje svojim ušima, pa i ne osjeća jadan da mu uz, iz svjetiljke kapa ulje za vrat. Molim, kapljeva ulje za vrat, reče Jozo, Ravno za vrat, strašno se začuti konduktir, a onda se tek prene. To jestio sam reći, zar Ljuban nije više domaćin? Jest, jest, Ljuban je i dalje domaćin, kliče je mnoštvo u vagunu. Dajete li, što sam tražio, pita još jednom Ljuban odlučno i glasno. Dajemo, dajemo, ali sve, i naranđe, i čokolade, i kolače. Pero viknu izazivački, ja ne dam, I još neki glasovi su tako odreknule. Sa perlot kliknu kondukter. To je zanimljivo. I sjedne na klupu. Uzme Rupčić i stane stane otirati ulje s vrata. Ljuban završi mirno. Dobro, ko neće s nama u slogu taj ne može biti zadrugar. Neka živi sam. Ko zaista hoće u našu zadrugu neka dođe ovamo k nama, a ko neće neka ide u drugi kut. Priskočila Ljubanu velika većina gotovo ga srušiše. Okopere u drugom kutu, okupilo se njih osmero. Još Ljuban nije gotov. Skoče on kondukteru. Sve ste vidjeli. Molim vas sad nas odijelite. Ovdje nas je 22, a tamo mnogo manje. Mi, se može, mi ne možemo biti zajedno. Ovi naši drugove neće s nama u zadrugu. Na vagonu još piše zadruga Ljubanovac. Tu spadamo samo mi. Ho, ho, jasno, jasno, veli kondukter. Diže se i službeno namješta kapu. Ima još vagona. Svi ovi koji neće u zadru neka izvole sa mnom. Bar se nećete svađati. Ja moram paziti na redu vlaku. U taj tren iskoči rade, kljubanu, skoči i jela. Vidi se, tjedoše još neki, no nača zastadoše pa tako i ostadoše u speru. Idemo, viknu kondukter, Pođoše šestorica za konduktirom s perom na čelu. Neki su zamišljeni, ali pero se veseli. Na njemu se vidi zadovoljstvo. Ali šta je s dragom? Sve su oči uprte u nju. Ta ona još... Do sada nikuda ne spada. Napokon se diže i ona. Bez riječi pognuta, zadruga je zanijemila i motri svaki pokrije dragin. Ona kao najteža bolesnica uzima svoj kaput i torbu i diže se. A onda poniknu glavom i izađe posljednja na vrata za kondukterom. I opet nekoliko trenutaka tišina u vagonu. Onda se odahnulo. Ljuban reče. Da održimo dogovor. Bilo je opet nešto malo prepirke i svađe, ali se sve dobro završilo. Morali su dati sve jelo. Svaki je dao što je imao. Neki iz siromašnije kuće ponijeli su bili manje i skromnije, a neki iz gazdinske kuće ponijeli su svega i svačega. Zadrugari su se morali izjednačiti. Nakupili su od svih punu klupu jela. Bilo je to tu još mnogo kuhanih jaja, suhog, svinskog, gušćeg i kokošijeg mesa, slanine, sira, gibance od maka, gibance od zelja i drugih kolača, a kruha u izobilju. Povr svega bilo i bombona, čokolade i naranđi. Sve to djevojčice lijepo svrstaše po klupi, izgledalo je kao dućan. Svaki bi imao premalo, a svi imamo mnogo. Kako je to zgodno zamišljeno, rekoše djevojčice slažući. Ljuban reče, ako stignemo kuću u pravo vrijeme, vratit ćemo sve vlasnicima, a ako ne stignemo, upitat ćemo konduktera kad je sedam sati pa ćemo večerati. Milica nema nikakav drugi posao, ona neka pazi i na hranu. Dogovoriše se i za ostalu. Jedan ima paziti na čistoću zahoda, jedan na prozere, izmjenjivaće se. Baš u vrijeme dogovora mali dušan iznenada preblijedi kao krpa. K njemu dvojica ruke na čelo, neka se nagne, veli domaćin. Ja to ne mogu gledati, potužilo se nekoliko djevojčica. Žao nam je, rekoše im dječaci. Najlakše je to, vi ne morate gledati. Izvolite okrenuti svoje osjetljive glavice k prozoru. Nosić dignite u i kroz staklo, promatrajte prirodne ljepote. Dušan je povratio sve ono što nije spadalo u njegov želudac. Đačići su obično na izletu lakomi. Miješaju zajedno kobasice i čokoladu. Nije čudo što im onda pozli. Pune je šešire snijega doniješe drugovi kad vlak stane na jednoj maloj stanici. Osim toga, uzeše omote od novina i opet urediše pod u vagonu. Za okupljeni time, mali zadrugar nisu dospjeli opaziti da je vani snijeg prestao padati. Šta više, a to je baš najstrašnije, nebo se je razvedrlo da nigdje nisi vidio blačka ni za lijek. Zvijezde su provirile, a mjesec se razlio po nepreglednim bijelim poljanama. Uz prozor se osjećalo kako se strašna studijen uvlači kroz pukotine. To će biti vjetar kakav u vedre zimske noći kosi sa sjeveroistoka. Zabrinu se zadruga, ali evo konduktera. Kako zadruga, upita on. Dobro, samo nije zdravo, odgovaraju đaci. Sa perlot, koliko jela ima tu, to je čitav trg, a oni tamo vaše izbjeglice baš sada jedu. Poješće je sve, a što će raditi onda ako slučajno zapnemo u snijegu? A što radi draga, molimo lijepo, uzvikivale su djevojčice i počele tumačiti kondukteru. Ona što ima, ona što ima kovrčastu kosu, a ona legla na klupu izgleda kao da je bolesna ili pospana. A pero, što on radi, pitaju dječaci. A on jede kao da nije joj čitavo stoljeće, traži i od drugih i daju mu. Da, moraju podmiti svoga vođu, veli Ljuban. Ljuban je već opet nešto smislio i veli kondukteru. Lijepo vas molim, dopustite nam da smjestimo bolesnog našeg dušana u vagon drugog razreda. Ta je odmah tu do nas, naprijed. Tamo je mekše, a i toplije. U početku kondukter nije pristao jer to je protupropisno, ali joj je ipak popustio. Dušan je ponio tuđi kapunt, kaput da se dobro pokrije. Kad je kondukter odveo Dušana u drugi razred, reče Ljuban zadovoljno. Ide sve fino, kao po loju. Sad imamo i bolnicu. Djeco, ne bojte se nikakvog zla. Poslije kratkog vremena otvoriše se vrata od vagona. Proviri glava konduktera. Pardon, možda smetam. O, molimo, ne, nipošto. Htio sam vam samo to reći da vam je onaj mali lump zaspao na kanapeju kao top. Sjajno je to, sa perlot. I ode vedriji nego što je bio na početku puta. Htije da jedan dječak nešto kazati. Kad li se opet otvoriše je vrata. Kondukterova glava progovori toplo. Još nešto, zaboravio sam vam ranije reći. Jedan mali izbjeglica smizdri pa vam je poručio da bi htio k vama. Veli da je Ljubanov bratić. Ne treba nam, veli Ljuban. Mislim da smo svi u tome složni. Jesmo, jesmo, velije džaci. Ću ja ipak njega, ima vremena, veli konduktir. Znate, i onako nemam nikakvog posla. Badava stojimo na stanicama, ni živa duša ne ulazi nigdje u vlak. Izgleda kao da se sav svijet zaledio i da je izumro, a samo mi da živimo. Sa perlot? No, nije ni čudo. Tko će na put po ovoj strašnoj studeni? Tko će? Samo zadruga Ljubanovac, živjela. Baš u taj čas oštar fićuk stroja proreže ledeni uzdah. Oho, šta je to? otrgnuo se kondukter i iščezao. Još jedan fićuk i još jedan vlak jurnu najvećom snagom, vrisnuše šeđacu vagonu. Oni na prozoru i ne vide polja, ne vide ni nebo sa zvijezdama i mjesecom. Jure bijelim tunelom kroz snijeg. Sipa se suhi snijeg preko vagona. Zatrpat će čita vlak. Odahnuše džaci. Vlak je probio veliki snježni nanos i sad opet juri kroz zvijezdanu u noć. Opet fiču u dug i žalostan. Vlak je opet pred bijelim tunelom. Izađaše opet sretno. Tako nekoliko puta. Zabavljaju se džaci. Svi su na prozorima dugog i prostranog vagona. Promatraju stroje na zavojima i vagone na mjesečini. Vagoni su osvijetljeni jasnim svjetlom koje pada kroz prozore na snijeg u dugim pločama. Vagoni i stroj obučeni su u snijeg. Ledene svijeće vise po rubovima kao čipke. Opet fiću stroja. Vlak najvećom snagom jurnu i zabi se u snježni nanos. Trza je prođa vlakom. Džacima u vagonu zastade da. Što je to? Čudan šum kao hrop taj ranjene goleme ne mani. Vlak stane naglim trzajem. Zagledaše se mali zadrugari. Svuda bijelo, Svakome je se jezik ukočio kao da je zaleđen. Ne mogu ni riječ prozboriti. Silna tišina vani i unutra. Čuju se srca kako kucaju. Dotrči kondukter, ne, ne zaustavlja se. Nekamo dalje trči, samo što viknu nestrpljivo. Pa zar ne vidite da smo se zabušili u snijeg? Ljuban ga ipak zaustavi. Samo jedno molimo, koliko je sati? Pola šest veli kondukter nestani. Sa perlot, kliknu Ljuban. To smo mi onda baš na pola puta. Pa ništa, hajdemo djeco, nešto malo zagristi, ali samo malo. Tko zna što nas još čeka? Dok budemo žvakali, lakše ćemo razmišljati o našoj nezgodi. Sjetiš je se i Dušana. Ljuban je otišao pogledati. Ona mu u drugi razred. Vratio se brzo, govori veselo spava i dalje. Mar i on što smo se zabušili u snijeg. Svi se malo nasmiješe i tako hrabriši. Reče im još Ljuban, dobar tek i prijatno vam bilo. Hvala isto tako uzratiše oni njemu i baciše se da pojedu jela koja bi se najprije mogla pokvariti. Nemljackajte kao praščići, opomenu ih Jozo. U taj čas mu se izmakne jaje iz ruku i padne napod. Kako je bilo malo premekano, skuhano, razletjelo se po podu na stotine komadića. Zanijemio Jozo i tužno gledao razbijeno jaje. Dobar tek, Jozo, podruguju se drugovi. je da nemljac kao praščić. Napokon, ako te glad, baš tako bude morla. Ima vani bijelog snijega do grla čiste destilirane vodice, dobaci neki. Dobije ipak Jozo Komadić mjesa mjesto upropašćenog jajeta. Kad zašutješe džaci, začula se vani vika željezničkog osoblja. Ljuban se zaogrnu, a s njim još nekoliko dječaka i djevojčica i izađeš iz vagona na leden uz duh noći da vide što je. je ruke. Izađoše je mali džačići iz vagona na južnu stranu. Cijela ta strana vlaka bila je slobodna stroj i prva tri vagona zarili se sa sjeverne strane u snijeg gotovo do prozora. Čim je ovih nekoliko džačića izašlo van, odmah se djevojčice vratiše na tragu vagon, jer je vani studen kidala uš, ledila nos, udarala po očima i davila pluća. Disat se nije dalo. Snijeg pod nogama škripio je kao da je živ. Cvili i jedva se po njemu i hoda. Polja su sva pod debelim ledenim snijegom, proviruju samo suhi češeri i crne grane trnove živice uz međe. Nebo vedro sa zvijezdama koje drhture i sa zaleđenim mjesecom. Nebo plavo i napijeto, činiti se, puknut će od studijeni i sasuće se na zemlju ledenim zveketom. Ljuban se zavukao sav u ovratnika puta. Vidiš mu samo oči, čuješ mu i glas mumlja pod kaputom. Juhaj, sigurno je više od 20 stupnjeva ispod nuli. Jedva je ljuban s drugova stigao do stroja. Grdosija crna zagrezla sa sjeverne strane do polovine u snijeg. Isparuje se na sve strane. Na njoj strojevođa i ložač psuju i mlate rukama. Kod stroja kondukter još trojica željezničkih namještenika. Prepiru se oštro. Prepirka sve odzvanja u ledenoj noći. Mjesto da se ljudi prihvate posla, počeše jednim drugima predbacivati krivicu, jer se je dogodilo nešto što se nikako nije smjelo dogoditi. Kako se vlak zabušio u snijeg, otkopčaše je stroj od vlaka, mislili su moći će samim strojem bez vagona probušiti nasp, jer je nasip zaista bio vrlo kratak, a kad strojem pročiste put, vratit će se po vagone. No što se je dogodilo? Stroj je pošao otprilike tri metra i ponovno se još jače zakopao u snijeg. I ne bi bilo otud nikakvo zlo da se ne moraju vagoni grijati parom iz stroja. Sad su osjećeni. Ljuban se uplao u prepirku. Sad treba najprije dovući stroj natrag do vagona i prikopčati ga da grije vagone, jer ćemo se ovako posmrzavati. Što nam taj balavac soli i pamijet izdarao se o strojevođa? Kondukter ga htjede odbranti ali njemu treba dugo dok se pribere, ima još običaj da službeno natiče kapu. Dotle se Ljuban već snašao. Oprostite, ja sam možda balavac, ali sam putnik. Ako vam budemo potrebni, pomoći ćemo vam da se što prije izvučemo odavdi. Doviđenja. Odošli dječaci prozebli. Dočekala ih i ostala zadruga s Hladno je, hladno je, cijevi sve slabije griju. Domaćini sve okupi na dogovor. Kaže im da su ociječeni od stroja i da sa vagoni više ne mogu grijati. Bilo ih je nekoliko koji su odmah zaplakali, neki su gotovo zaurlali. Tu vam dreka ne pomaže, veli Ljuban. Treba nešto smisliti. Da li biste vi htjeli prihvatiti jedan moj prijedlog? Da čujemo, da čujemo. Ima nas dosta. Svi smo zdravi osim Dušana. Tamo željezničari imaju samo dvije lopate. Oni odgrću snijeg, to ide presporo. Čekat ćemo ovdje u hladnim vagonima do jutra. Morali bismo i mi na posao. Hoćemo, hoćemo, kliktala je zadruga, pa i oni koji su plakali. Van je najmanje 20 stupnjeva ispod nule, upozoruje i Ljuban. Ništa za to, viče je zadruga. Ljuban nastavlja, mi ćemo morati rukama i nogama bacati snijeg i čeprkati prstima oko točkova ovaj i osovina. Zadrhtala djeca, ali se i dogovorila kako će se često izmjenjivati. Oni koji ostanu u vagun bit će lakše obučeni. Koji rade van, obući će se u sve najtoplije što imaju u vagun. Zato neka svi sa sebe skinu i predaju sve tople kapute, šalove i rukavice, vunene prsluke i drugo. To će trebati onima koji će poći van u snijeg. Kad se o svemu dogovoriše, potraži Ljuban konduktera. Prošao je kroz drugi razred. Dušan spava još uvijek i ne sluti što se sve desilo. Obraze su mu se zarumenjali. Tad Ljuban iskoči iz vagona i potiči po snijegu do stroja. Gospodine, reče dječa kondukteru, naša zadruga će pomoći vlaku jer inače nećemo ove noći biti u našim posteljama. Kako, čime? Nije loša odluka, mali moj, ali ovu studen da izlazite. Pa čime da radite? Ne, ne, usprotivio se konduktir. Samo vi budite unutra. To ne smijemo dopustiti. Poslali smo mi jednog željezničara do prve veće stanice koja ima brzo ajav. Doći će nam upomoć pomoć radnici i stroj. Dva stroja moraju nas izvući. Lijepo, veli Ljuban, ali zaboravljate da su vagoni već jako studeni, sve to šuplje. Uvući će nam se ova studijen ukosti, nahlađamo se svi. Preselite se svi u drugi razred, tamo je toplije i zatvorenije. Ja mislim, opet da ne treba. Treba drugi razred čuvati samo za bolesnike. To nam je posljednja utjeha. Sa perlot, parate što znate kad sve sami smišljate. Čitavo se željezničko osoblje zadivilo i svi su već zavoljali djecu iz velikog sela. Strojevođi je žao što je Ljubana malo prije uvrijedio. Pa znaš, mali domaćine, kad je čovjek u žurbi nestrpljiv, onda se naljuti kad mu se nešto učini kao šala, objašnjavao ljubazno. Našli su u stroju jednu kantu za vodu. Izvadiše žara do pola kante i dadoše djeci da odnesu u vagon da se ne smrzavaju. Stavili su kantu nasred vagona. Posjedali su i pokleknuli okolo pa su se grijali. Kad se ta peć hladla, dobili su novog žara iz stroja. Najprije se baciše na jelo, da nahranimo svoje strojeve. Večerali su mjeso i svaki je mjesto vode dobio po tri kriške naranđi. Zatim se razdijelše na četiri smjene. Za svaku smjenu po šest djačića. Djevojčice se prijaviše za posao isto tako kao dječaci. Pazili su da jela ostane još za jedan dobar obrok. Onda se spremila prva smjena, Ljuban i s njim tri dječaka i dvije djevojčice. Ali da ste i vidjeli kako su se umotali, izgledali su kao pravi i pravcati i mali eskimi. Lica im nisi mogao vidjeti, samo su im oči virle, uši zamotane, usta i nosa kriveni. Kad onako ukukuljeni doskakutaše do stroja, Željezničari se je zagledati u njih. Uputiše ih da se kotači stroja moraju osloboditi snijega koji se primrzao između osovina. Tu ne pomažu sada ni lopate ni tikakvi drugi alati. Tu su potrebne baš čovječije ruke. Naprijed, viknu Ljuban, grabe je male dječje ruke suhi i prhki snijeg i odbacuju ga da se sve praši. Mumljaju od muke već za nekoliko minuta, ali još ne popuštaju. Onda ciknu Ljuban, dosta, u vagon, u vagonu čeka nova smjena umotana iza kukuljena do očiju. Druga šestorca, jozo je vođa. Uputila ga je prva smjena. Kad osjetiš da se od studen više ne može izdržati, treba viknuti dosta u vagon. Dotle će već čekati treća smjena obučena u topla odijela onih šestero prvi. I otčaju Joza sa svojih petero radnika. Troje mali radnika iz prve smjene plače. Došli su s posla i odmah su se primakli kanti sa žarom pa dobiše za noktice. Kasno se sjetiše da je to opasno. Hrabrio je ljuban treću smjenu. Samo brzo radite vane. Što više mlatite rukama i nogama. Zagrijte se. Oni tako u razgovoru oko kante sa žarom, kad li se vrata otvorše i banu među njih ko? Jedan od neprijateljskog tabora, izbjeglica. To je bratić Ljubanov. Uhvatio Ljubana za kaput i bome ne znam ko bi mogao silom da ga otrgni. Ne idem tamo više, ne idem, tamo je užasno studeno, a vi imate peć. Prvo mu se htjedoše narugati, ali onda svi viknuši. Ostavit ćemo ga, ostavit ćemo ga. Imamo jednog radnika više. Opametit će se svi oni kad ih pritisne studen i glad. Bratić Ljubanov bio određen da ide sa posljednjom smjenom. Stiže druga smjena. I ovi su stradali i plakali zbog zanoktica. Treća smjena je bila opreznija. Oni u šakama donesu še snijeg. Kad dođeš u vagon, ne grijahu oni ruke nad žarom, nego ih trljahu snijegom. Kad su se već sve smjene dva put izredale na poslu, izgubilo se je troje radnika. Dvije djevojčice dobiše drstavicu, a jedan dječak neku nesvjesticu. Ljuban ih je otpremio u bolnički vagon. Svaki je dobio svoj ležaj. Djevojčice legoše zajedno da im bude toplije. Za ljubav bolesnika oduzeli su i malo tople odjeće od radnika, trebalo je bolesnike ugrijati. Već je 8 sati, ali se ni otkuda ne vidi da dolazi pomoć radnika s lopatama ili pomoć nekog stroja. Ljuba neka ne ide van odgrtati snijeg, rekoše zadrugar. On neka vodi zadruge, neka daje naredbe i savjete i ništa drugo. Ljuba ne pristade. Ići će i on u svojoj smjeni. Dospjet će još u bolnicu da pregleda sve drugo što još bude trebalo. Jedna smjena dotrči javi Ljubanu i ostalima. Da znate čuda, došao Pero sa svojom dvojicom izbjeglica do stroja pa nas gledaju začuđeno kako mi zajedno s kondukterom mašinstvom radimo. Došli lako obučeni. Kad li poviknu konduktir na njih, Sa perlot natrag u vagon, ovako lako obučeni ne smijete izlaziti na ovu zimu. Ta zar ne vidite da je hladno kao u Sibiru? Prolazilo je vrijeme u tome, već je blizu devet sati. Baš je u to vrijeme Ljuban otišao na rad sa svojom smjenom. Otvorila su se vrata na vagon, uđoše dvije djevojčice i jedan dječak. Upitaši, gdje je Ljuban? Na radu odgovoriše im, vratit će se uskoro. Mičite se odavde da vas ne vidi. Ala, i stadoše i gurati van. Ma neće rajte nas, dajte nam da se ogrijemo malo, umrijećemo od studene. I odlučiše mali zadrugare da im dopuste da se malo ogriju. Jedna djevojčica uz vrući žar zaplače. Kad vidje na klupi još svu silu jela, reče kroz suze. Nisam jela ništa od podni. I opet zadrugari ne mogaš odoljeti daduše i svakome po komad kruha. U to nahrupi ljuban sa smjenom. Ne sjedaju oni, nego jure vagonom, plešu i trljaju ruke snijegom. Hu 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 ljuban među prste i hrabri zadrugare. Djeco, samo naprijed, stroj ima već sasvim drugi izgled. Proračunao sam, budemo li se držali ovako junački još pola sata, bit će stroj slobodan i moći će se vrati k vagonima. Milan iskoristio domaćinovu ovu dobru volju. Ljuban, gle, došlo nam je troje izbjeglica. Neka ostanu i onako nam nedostaje troje koji su morali u bolnicu. Kad je vama pravo, ime nije, kliknu Ljuban i počne se rasprijemati. I u času kad tjede prigledati u bolnicu, otvore sa vrata na vagonu i uleti neko opisamca u vagon. Poveći je to papirić i na njemu piši Zadruzi Ljubanovac molim vas primite me natrag. Žao mi je što sam se odjelila od vas. Draga. Ustanoviše je zadrugari da joj je kondukter morao pozajmiti olovku i papir. Reče Ljuban, da, opazio sam i ja da kondukter žali izbjeglice. To je potvrdio, potvrdilo i ovo troje što dođoši. Kondukter dolazi da tješi izbjeglice. Upućuje ih kako da se vrate u zadrugu. Jedini još pero prkosi. Kondukter njega ne voli i stalno ga nagovara na saperlot. Nasmijala se zadruga Tomi i otpisala je na istom papiru s druge strane. Izbjegli se drago. Ostani ti tamo gdje jesi. Pero i Draga ne trebaju nas, ne trebamo ni mi njih. zadruga Ljubanovac. Zamisli se Ljuban i reče, da se nismo prenaglili, nismo li učinili nešto nelijepo. Pisamca odnese jedan dječak zadrugar, no nije mogao odoljeti srcu. Nije mu bilo dosta da samo zaviri nego uđe u vagun. Troje ih je još tamo. Draga leži na klupi, jedan dječak trčkara po vagonu gladan i ozebao. Pero se zguri u tamni kut i razmišlja. Kuje li osvetu, smišlja li molbu za izmirenje. Ne može mu se pročitati s lica. Ona je mali što trčkaraše vagonom uhvati zadrugara za ruku. Dobro da si došao. Reci Ljubanu da će Draga umrijeti. Ima veliku vrućicu. Da imamo toplomjer pokazivao bi sigurno 40 stupnjeva. Zadruga nerečeni riječi već se trgnu i otrča u zadrugu. Ljubane, sada zadahtano pričati. Draga je jako bolesna. Umrijet će. Skoči na te riječi ljuban kao boden i jurne u vagon iz Bijelica. Kad spazi zguranu u dragu na klupi, ne reče ni riječi, nego je pograbi ispod vrata ispod koljena. Plače je draga, ljuban nosi teret. Laktom otvara vrata, a zatvara ih nogom. Ponese djevojčicu kroz vragu, on za odnese u drugi razred. Nagrnulo za njima mnogo djeci, Donesoše še na naranđu, prima ona i požudno siše je Dotle je ljuban i djevojčica zatrpavaju kaputima. Onda dvije djevojčice ostadoše uz nju i sve tri plakahu. Kada ćemo kući? Hoćemo li noća stići kući? Ljuban se vrati u zadrugu. Na njega je red da se obuče i da ide sa svojom petoricom na posao. Studen u vagonu bila je već tolika da ni kanta nije pomagala ništa. Mnoge djevojčice otiđoše u bolnicu. Tamo sve potri zajedno legoše na kanape da se ugriju jer ih je hvatala drhtavica i ne mogahu narad. Radnika je bilo sve manje i manje. Ostadoše i samo dječaci. Ali što je to? Ovaj put Ljuban sa svojom smjenom nešto suviše izostaje. Nema ga te nema, da im se nije što dogodilo. Na jednom ledenu noć proreže fićuk stroja. Svi u vagonu protrnuše. Odmah zatim banu Ljuban na vrata sa svojom smjenom viknu. Zadrugo, česitam, završeno, slušajte. Pst! Ni da se nije čuo unutra. Vani zapišta stroj. Š, š, brum, udarac u vagone. Popadoše, popadaše, neki đaci na pod, a jedan malo te ne sjede u kantu sa žarom. Aha, dahnuše izmučeni mali putnici. I odjednom začu se ispod gvozdani cijevi neki šum. Grlj, grlj, grlj. Puzi topla para. Juhaj, vrisnuše đaci, Grle se skaču. Jure vagonom preskakuju jedan preko drugog i zapjevaši, kao da su bili mrtvi pa su napoko na novo živjeli. Otvaraju se vrata, ulazi konduktir, pjeva i on s njima. Ispod naočala na očemu mu iskočiše dvije debele suze. Kad prestade pjesma, upita Ljuban. Koliko je sati, gospodine? Blizu deset. Izvolite s nama jesti, sigurno ste ogladnjali. Branio se iz početka kondukter, no onda pristani. Odnio je jela i ostalim željezničarima. Svi su zakasnili, svi su gladni. Razdijeliše djeca jelo tako da im ostade još jedan manji obrok. Odnesoše jela i u bolnicu da ponude bolesnice. Tamo oživješe i ozdraviše i gotovo svi od toploti. Kao kad se izlegu u pilići iz jaja. Vratiše se natrag u svoj vagon. Jedino ostadoše dušan i draga, spavaju. Omamila dragu toplota pa zaspala. A Dušan? Pa taj i ne zna što se sve događa. Njemu se sigurno čini da spava u svojoj postelji kod kući. Zadruga slatko zamljackala. U toplom vagonu pričaju. Šale se i zabavljaju. Upravo oni ne mogu vjerovati da su toliko sati radili i vlastitim rukama i nogama iščeprkali kotače stroja ispod snijega. Sve to kao da je bio ružan san. Usred jela začu se pred vratima vagona jecanje i šmrcanje. Zastao svima zalogaj u grlu. Veli konduktir. To je još onaj jedini gladni i ozebli mali pišivac. Primite ga natrag. Svi će oni uvidjeti da sami ništa ne mogu. Za peru ne molim, on je rđav, s njim rate što vas je volja. On je radio protiv zadruge. Otvoriše se vrata, a pred njima Đuro. Uvukoše ga, dadoše mu jest. Plače on i jede. Sladi suzama batak od guske. Kad se je najeo, presreta, nije mogao vjerovati da se nalazi tu, usred zadrugi. Zavukao se u topliji kut i zaspao sit i omamljen toplinu. Neka vani sada puca drvlje i kamenje. Vagonom struji divna toplota, kao da su to blage i meke majične ruke, pa te ovijaju u zagrljaj. Poslije muke i napora, kako je slatko zažmiriti i zaspati. Sve pozaspalo sjedeći i ležeći. Ima ih na klupama, na podu i na policama za prtljagu. Mrmljaju zadovoljno i protežu se. Neki pričaju u snu. Ovaj se bori s perom veliki kondukter Ljuban. Neki se često prevrću, spavaju nemirno. Uzrujani su i smrtno, umorno teškog posla, a leža im je tvrda daska. Prevrćuć se udaraju druge oko sebe. Bum, jedna ruka po tuđem trbuhu. Bum, druga ruka po nosu nečijem. Ali niko ne mari za to. San je tvrd i sladak. Nemoguće otvoriti slijepljene oči. Klimaju glave i ruše se lijevo, desno, naprijed i natrag. Hrkanje i uzdas slatki sa svih strana. Lica im upaljena, gore jakim crvenilom. Ljuban je dugo razgovarao s kondukterom. Onda smalaksa, sam ga je hvatao. Kapce mu se zatvarahu. Vidim tri konduktera mjesto vas, toliko sam pospan, oprostite. Ja to stalno zjevam, a ne znam stavljam ruku na usta. Mili dječače, laku noć, reče kondukter i pruži Ljubanu ruku. Ljuban je bio toliko pospan da je jedva našao kondukterovu ruku pri rukovanju. Tek što kondukter izađe, Ljuban prostrije zimski kaput napod. Legne i za tren kao da potonu u sladak san duboko dolje ispod vagona, snijega i dublje gdje ne znaš više zase. Vani ledena noć, stroj pišti, para krklja u toplim cijevima. Ljuban i Pero kad je zadruga utonula u prvi, najteži i najdublji san, vrata se od vagona tiho i polako otvoriše, a i stame zasjaše u vagonu dva oka. Bilo je u tim očima zavisti, zlobe, lakomosti i nemoćnog bijesa. Zato su tako čudno sjale. To su perne oči, velike su i u strahu raširene još jače. Uši oštro slušaju, pa ti se čini da još više strši šešir natuljio do ušiju dugo gleda u kroz na otvorena vrata prilazi hladnoća do onih koji spavaju blizu vrata osjećaju usnu student pa se miču i stišću jedan uz drugog Perine na oči uzmaknu natrag u mraku boji se onda ga ne opazi još jedno kratko vrijeme ne čuješ ništa drugo nego samo duboko disanje Onda je Piero naglo i na prstima koraknuo u vagun. Vrata je ostavio otvorena. Kao lopovo bilazi djecu i klupe. Kad god se koji zadrugar pomakne usnu, period od straha prestane srce kucati. Skameni se na mjestu. Kad se sve smiri, on opet obilazi. Vidi se traži nešto lakomim i gladnim pogledom. Ah, jeknu prigušeno. Opazi klupu sjelom mesa ima tu, sira bijelog, lijepih kolača, žuti se hrpa naranči. Kad se trebalo dijeliti, Pero do duše nije htio da dade nešto od svojega. To je moje i ničije više, mislio je pakosno. A sad kad je sve svoje pojeo, zaboravio je da ovo nije njegovo, da nije htio imati veze sa svima, da i on bude zadrugar, te da jede zajedničko zadružno jelo. Provuče se vješto kao zmija između svojih drugova što ležahu na podu pograbi jedan batak i lagano ga poče žvakati. Onda se u nekoj groznici sjeti da ne radi dobro. Treba što prije odavde. Zgrabi brže bolje svega čega se mogao dočepati pa trpa i trpa u džepove. Naranđe, toliko naranđi, one ga sasvim zaslijepiše. Raskopčava njedra, uzima jednu, dvije, tri, pet komada i šest uće. No onda čini mu se predugo je tu pa ima već dosta svega. Naglo i u strahu nespretno uhvati šestu naranđu, ova se omakne i padne. I to padne upravo na glavu jednom dječaku. Sa perlot škripnu ovaj zubima i okrene se na drugu stranu. Gurne nogama druga do sebe. Ovaj počne mrmljati i mljackati zubima kao malo dijete kad siši. Uz ovog se i treći pomiči. Cijeli red djece stane se vrpoljiti smještati u stari položaj. Srce pere od straha skoči, čak u grlo davi ga, oči stakleno zuri, da ga zadruga uhvati u krađi, da skoči sva na njega, zgnječili bi ga kao crva. Tako ukočen prostajao je nekoliko minuta, onda se opet otkravio i pošao na tragu vagon. Oprezno obilazi između zadrugara kao da lebdi u uzdahu. Sve u vagonu teško spava, Pero slobodnije diše i ne želuri mu se baš tako. Potraži očima Ljubana. Leži ovaj potrebuške u sredini vagona na podu. Stane je Pero nogom kraj Ljubanova uha. Pero je toliko objesan na njega da bi mu najradije stao nogom na uho kad se ne bi bojao da će cijelu zadrugu dići protiv sebe. Zato odluči koraknuti dalje. U tom času zgrabiše dvije ruke Perinu desnu nogu. Nokti se zabiše kao čavli. Ljuban to drži peru kao da je prirastao za njega i stenje. Lopove jedan, nesrećo. Peru u groznom očaju trza nogom. Ljuban se diže i oslanja na peru. Katova je vidje što je jače moga udari lijevom nogom Ljubana u rebra. Joj, zastenja Ljuban i smota se u klupko napod. No samo za tren, zaboravlja na bol, skoči i urnu za perom. Ovaj nije mogao biti daleko. Jedan, dva, tri, ljubanju u vagonu izbjeglica. Tuk, čuju se vrata. Pero pobježe. Na podu jedna naranđa. Ljuban juri dalje. Tuk, tuk, pero mora da je već u drugom vagonu. Ljuban je u hodniku tog vagona. Otvara vrata i odmah ustukne na trag. Vagon nije osvjetljen. Možda ga pero čeka iz zasjedi. Kroz otvorena vrata priučava oči na polu tamu i na mjesečnu vagonu, a onda naglo jurni kroz vagon. Tuk, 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 tuk. Četvera vrata udaraju. To je pero već u novom vagonu. Opet jednu naranđu nađe Ljuban na podu. Stani je tu Ljuban u sredini vagona. Kuda će pero sada? Ovo je zadnji vagon. Kukavice. Ne čekaj i zasjedi. Dođe ovam u vagon. Ima širine dosta. Da se ogledamo, tu sam potpuno sam. Zadruga spava. Topot nogu po snijegu. Ljuban skoči do prozora. Vidi, iskočio Pero iz vagona i trči južnom stranom po niskom snijegu gore prema stroju. Iskočio i Ljuban za njim van u snijeg. I vidi, Pero je prešao zadrugin vagon. Ne ide ni u bolnički. Penje se u prvi osobni vagon. Ljuban se kao munja brzo stvori kod prvog vagona. Kljoc zatvori pero vrata vagona, smrtno blijed, ukočeno gleda Ljubana. Stoji on jedan uz drugoga, dijeli i samo drvena vrata i debelo staklo, a na staklu usta uz usta, nos uz nos, oči uprte u oči. Dišu duboko, mjere se, gledaju se. Prenije se Ljuban i počne zavaravati peru kao da će to Bože otrčati naprijed. A onda se, kao tigar baci na snijeg. Potrbuške plazi ispod vagona i kroz paru. Već je na drugoj strani. Evo ga na vratima donijeg dijela vagona. Tu je veći pero s druge strane je stakla sav zadihan iza zaključanih vrata. B pokaže on iznutra svoj jezik. Šic, nećeš me. Ako me i dohvatiš imam i nožu za se. Pa me onda tuži učitelju koliko te volja. Kukavice, ruknu Ljuban, i prebaci se kao riba u snijeg, padne do pasa. Jedan zamah, dva i veće na vratima prednje strane vagona. Volja savlađuje sve, leti se preko snijega kao usnu, kao da i nema zapreka. Pero ne dospije zaključati prednja vrata. Zađe Duban u vagon, traži Peru, nema ga. Nije moguće da mu je već pobjegao. Ha, zahodi u sredini vagona, jurne onamo. Zaista, zahod je zaključan. Pero unutra užužbano diši. Čuje se u noć. Izađi kukavice, zove ga Ljuban. Ne izlazim dok ne dođe kondukter, veli Pero. On me mora branti. Pusti me na miru. Tužit ću te sutra mom ocu. On će ti svu kosu počupati. Ta nemoj, čudi se Ljuban. On će te batinom premlatiti. Ta ne govori, čudi se opet Ljuban. O, kako me je već unaprijed strah. Slušaj. Cvok, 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 cvok. Sve mi zubi cvokoću. Nego pustimo to. Radije da razgovaramo o pametnim stvarima. Kako je vama tu unutra, gospodine izbjeglice? Vi ste sada gazda peru u zatvor, u čeli i samici. Pa takve izdajice ispadaju u ovako krasne sobice. Moj će taj o tebi je bićem i vilama po leđima i po glavi, Prijeti pero iznutra. Da što ne govorite, podruguje se Ljuban. Gospodine Piero, da li vam je bježeći ostalo što god ukradenog jela? Ova je sobica taman za takve ljude da im služi za gostinsku sobu. Samo se ne dajte smetati. Blagujte ukradeno, bilo vam na zdravlje. A ja odoh u vagon zadruge da spavam dalje. Mi onako prije jutra odavde ne odlazimo. Odavde ćemo odrediti drugove da kod vas, milostivi gospodine, drže stražu. I pođe ljubav prema donjim vratima i udari njima jako, a onda drugi put tiši. Moglo je to izgledati kao da se udaljio, no on je ipak ostao u vagonu. Dugo i dugo je tu prostajao i čekao gotovo i ne dišući. Osjećalo se da peru u zahodu isto tako napeto sluškuje. Njemu je bila jedina briga da pobjegne do konduktera i da u njega zatraži zaštitu. Poslije dužeg vremena sigurno je povjerovao da je Ljuban odšao. Otvori vrata, izađe i stupi u vagon, ogleda se unaokolo. S jedne klupe skoči Ljuban, vrisne pero kao ranjena zvjerka i jurne na trag. Nedospje u zahod, istrčana prednja vrata. Ljuban mu je za petama. Bi, ne bi, fljos. Skoči na sjevernu stranu i upadne u najdeblji snijeg. Počne se koprcati pa se još jače zatrpa. Nasmija se Ljuban, uđe u vagon. Otvori prozor i stoji nasuprot pere, veli mu. Kako vam je gazda pero, da vam je čamac pa da veslate ili ne? Sada da imate kakve vile ili bič, da se sagneš malo niže pa da potražiš ispod snijega. Možda ćeš naći kakav kamenčić pa da me kvrcneš po glavi. Per nije bilo do razgovora. Studen ga vani ubija, a još k tome u snijegu do vrata. Pokušava se izvući iz panđi i snijega. Koprca se i koprca. Onda prestaje i gleda izgubljeno kao zvjerka u klopci. Zima mi je, Progovori Pero. Zaplače. Ta necmi zri prigušenu će mu Ljuban. Nije još sve izgubljeno. Izvući ću te ja. Uđe u hodnik vagona. Skine kaput i prsluk. Sveže prsluk za rukav od kaputa. I dobaci jedan kraj Peri. Ljubanu nije bilo hladno. Sav se oznojo dok je dovukao utopljenika do stepenica vagumuna. Pero ga udari nogom u leđa. Tijede ga gurnuti u snijeg ali mu nije uspjelo, jer se Ljuban čvrsto držao za željeznu ogradu. Hoće Per opet pobjeći, ali ga Ljuban u tren oka pograbi za rukav, pa za ruku i za kaput, onda ga ščepa za vrat i unese u vagun. Toliko snage u njemu da ga nosi, razjaren, Ljuban veli. Jedan put sam te već imao u šakama, oprostio sam ti, no ti to nisi zaslužio. Izdajica si i zasjednik. Pusti me, moj će tajo tebe ubiti stenje pero. Ljuban vitla njime vagonom i veli. Pustit ću te slobodnog pa da se onda ogledamo. Zbog tebe je stalno nekakvo zlo. Ti i sve mutiš, ti neslogu praviš. Sramota si ti. Sad ga ljuban pusti svojih šaka na slobodu, ali odmah širi dlanove i peru, plus s jedne strane, plus s druge strane, plus plus. Ljubane, ljubane, nemoj me više, pusti me, neću više nikada, samo me pusti. Ajoj, mili moj, majo moja, ajoj, joj. Ljubanu se sve to zgadi. Drtavim rukama obuče prsluk i kaput i uputi se u vagon k zadruzi. Koljena su mu klecala. Pero ostane na podu jecajući. U vagonu zadrugari ništa ne znaju, i spavaju bez brige. Ljuban donese one naranđe što ih je izgubio pero i stavi ih na staro njihovo mjesto. Onda se pruži po podu. Znao je da će teško zaspati jer, je, jer se je jako uzrujao. Laktom je podupro glavu i sjetio se učitelja. On je kao njihov, kao drug. Što li bi on rekao na sve to da je otkud vidio što se je događalo? Pokušao je zadrijemati u to začuje korake. Biće to perni jer su dječiji. Ulazi i pero, musava lica i crveni ih oči od plača. Ljubane, veli plašljivim glasom, smijem li ostati tu s vama u vagonu? Pst, tiši, ovdje spavaju radnici. Smiješ, uzmi tamo sklupe i jela, jedi i onda lezi pa spavaj. Ti će se sigurno rugati meni u zadru za ti ćeš njima sve pripovijedati. Reći ćeš učitelju kad se vrati. Tužio se još kroz jeca i pero. Neću, nikom je ni riječi. Ti si recimo sam došao u zadrugu i gotovo. Uvidio si da si griješio. Tako ćemo svakome reći. Pst, a sad više ne smizri. Jedi, a onda lezi. Kad se pero najeo, zaspao je na podu do juvozi. Kao malo dijete poslije suza. Ljubav nikako da zaspi. Stalno mu se nekakva briga mota po glavi, ali onako uzrujan i umoran nikako pravo nije se mogao osjetiti što ga mori. U to se začu u korac. Bit će konduktir. Ulazi i oprezno obilazi između djece sve na prstima. Ljuban mu se javi bez riječi. Mahne rukom i osmijehne se. Konduktir pozdravi vojnički. Ne spavaš domaćne mudra glavo. Pita šapču, šapčući. Ljuban od umora nije mogao ni riječ kazati. On samo zavrti glavom. Ne, a onda rukom pokaza na peru. Razgorači oči kondukter i prasnu usmije. Pst, zamoli Ljuban stavivši prst na usta. Pardon, pardon, kako je došao, molim lijepo, u zadrugu taj nevaljalac. Sa perlot, to je sjajno. Čestitam Ljubane, ali sada i ti spavaj. Nadamo se da će za koji čas stići radnici drugim strojem. Oni će za kratko vrijeme osloboditi prugu od snijega. Vi se ne brinite ništa. Stroj ima dosta uglja i vodi. Stići ćemo do velikog sela. A onda mi ne moramo dalje. Glavno je da vas kući dovezimo. Molim vas koliko je sati, upita Ljuban. Blizu je ponoć. Hvala. Kad je kondukter izašao, osjeti se Ljuban što mu je to zadavalo veliku brigu. Bila je to draga. U kakvom je stanju njena bolest? Skoči kao u boden i potrči u bolnički vagon da pogleda bolesnike. Ovdje je ostala zadruga u snu. Peru je ljuban izliječio. On se je smirio pa se širi kao da je iznajmio cijeli vagon samo za sebi. Usnu bace ruku do usta Jozini. Jozo ima hunjavicu pa diše na usta usnu i nehotice turnu pero šaku ozi u usta. Prene se ovaj u strahu i stane trljati oči. Ogledava se, ne može se snaći. Dugo treba da se sjeti gdje su oni tu. Onda pogleda svog najbližeg, ne vjeruje očima. Ta to je pero. Budi oprezno oko sebe dječaki i djevojčice. Dugo treba da ih probudi. Čuđenju njihovom nije bilo kraja kako je došao? Ne, ne, ne bi ga u tom slučaju Ljuban primio. Sam je on morao doći. Pokušaše ga probuti, povlačeći mu po licu konac. Ni pusa, ni topa ne bi ga mogao probuditi. Male je zadrugare ta novost obradovala i oni počeše razgovarati, smjuckati se, izbijati šale i više im san nije dolazio na oči. Ponoć. Onda opaziše da Ljubana nema među njima. Sjeti se Jozo da se domaćin sigurno nalazi u bolničkom vagonu. Cijela zadruga udarla u živ razgovor. No Pjeru to ne smijeta. Spava on bez brige, spokojno, mirne savjesti. Sjetili se zadrugari Dušana. On spava u bolničkom vagonu bez brige cijelo vrijeme i ne zna što su oni sve prepatili i uradili. Šaljivđija i udario u ozbiljne žice, veli. Neka kaže tko što hoće, ali nama je svima ovako lijepo. Da nam dadu ovaj vlak pa da putujemo po svim krajevima. Oh, kroz gore, doline, uz mora, juhaj djeco. Kad se sjetim našeg rastanka, teško mi je pri srcu. Načas su svi zašutjeli i teško se zamislili, a onda se raspričali sve življije. Kazuju snove što su i sanjali. Lažu izmišljaju, nadugačko i izmišljaju na i na široko. Smiju se. Dobacuju jedan drugom. Izruguju se. Najprije dječaci bockaju djevojčice. Priča Ivo. A znate li vi kako je Manda donijela u prošli petak iznesak u školu? Malo majušno jaje, kao vrapčije. Pokazala je drugim djevojčicama, a ove udarlo u viku. Bacaj ga preko krova, ne valja takvo jaje nositi u kuću, jer će kokoš prestati nositi jaja. Trebao si reći da ga metnije pod pazuh, javlja se Jozo. Zašto, pitaju drugi i smiju se. Ko takvo jaje grije pod pazuhom devet godina dana, izleći će se iz njega, iz njega vraga. Prasnula opet zadruga usmije. Onda Milan ustade i objavi svoj prijedlog prigušenim glasom. Dječaci, djevojčice... Ovaj pero nije zaslužio da danas nama dođe u veliko selo. Čast našem domaćinu, ali nije zaslužio. Da ga odvučemo u drugi vagon, pitaju ovi. Ne, probudio bi se. Nego što? Pokupimo sve stvari, preselimo se mi svi u vagon izbjeglica. kad se probudi, što li će se gadno razočarati? Nije išlo odmah, lahko, no za nekoliko minuta. Zadruga se potpuno smjestilo u vagon izbjeglica i Pero je sam hrkao u svom vagonu. Dotle je Ljuban u velikoj brizi. Boravi on u bolničkom vagonu kraj Dragi. Ona leži i sva crvena u licu u nekakvom nezdravom snu i stalno govori Gori i vode sipajte, još majko moja, tužna sam ti žalosna. U je Ljuban budio i dozivao k svijesti. Zato otrča naprijek stroj. Tamo u prošlanskom vagonu nađe konduktera. Dobro večer, izvolite junača, skoči uslužno konduktir. Pođite sa mnom u vagon bolesnoj dragi i savjetujte šta da radimo. Zača su obojica u vagonu, Stenji je draga i govori nerazumljive riječi. Ona je u velikoj vrućici, trebaju joj hladni oblaz, ali gdje su nam tu treba čitava plahta trebalo bi je omotati oko prsa, tako savjetuje kondukter. U tren oka Ljuban je mislio. Svukao je kaput i prsluh skine košulju. Evo obloga, uzme kondukter košulju i vanu ledeni snijeg. Ljuban podiže dragu rukama, a kondukter je omota hladnim oblogom, a povrh toga toplim draginim suhim rupcem. Kad je Ljuban spustio dragu na kanape, ona zadovoljno uzdahne, prestane bulazniti počne jače disati. Kroz kratko vrijeme treba oblog promijeniti. Moramo čuvati jadno odijet, toplo je očinski velik konduktir. Ljubana nešto stegne oko srca i samo što mu suze ne poletješe na oči, jer se je sjetio Maje i taje njeznog kako je u brizi očekuju. Ozebla u vagonu izbjeglica velik konduktir, a već je nahlađena izgrada pošla. Ljubav nas popane muka, počne sebe u duši predbacivati da ponešto krivice ima i na njemu. Skoči naglo i potiče kroz vagon u zadrugu. Kako li se je začutio kada je našao samog peru, a kad stiže u drugi vagon reče im prijekorno. Vi tu šalu zbijate, a tamo draga bolesna da već ne zna za se. Tjedoše je djevojčice odmah u drugi vagon da je vidi. Zaustavio ih Ljuban. Kamo ćete? I onako niste od koristi, samo da vam je čudo gledati. Nego nešto pametnije, potrebne su nam košulje, dragi, za obloge. Djeca su u prvi čas zagledaše nerazumijevajući. Svoje košulje da dadu, a šta će reći kod kuće? Ali sve to iščezne pred mišlju. Dragi je potrebno da ozdravi. A kad im je ljubam pokazao svoja gola prsa, začas se naslagala čitava hrpa košulja. Sad odrediše nekoliko djevojčica koje će biti u zdragu i mijenjati joj često obloge. I jedva se malo smirši, iznenada ošar zviždug potresa svu djecu u vagonu. Bio je to novi i nepoznat zviždug. Iz grada je dolazio nov stroj i vukao jedan vagon. Iz njega je skočilo najmanje deset radnika s lopatama. Odma se primiši je posla, ali se sporo odmicalo. Snijeg je bio suho zamrznut i rasipao se. Nije se dao odbacivati. Ljuban se obukao toplo i izašao k radnicima. Vani se je nadvila gusta magla i povješala inje okolo na okolo. Za koje vrijeme bi se moglo završiti, pita on radnike. Za sat veli mu jedan preko srca. Već je umoran od prekomjernog rada. To je predugo u vagonu, će umrijeti jedna mala djevojčica, zabrinuto će Ljuban. E, derane, tu ti ja ne mogu pomoći. Radimo koliko nam snage dopuštaju, trudimo se, reče radnik. Tu nema pomoći, pomisli Ljuban i potraže opet konduktera u poštanskom vagonu i ispriča mu da mu se čini kako oblozi dragi ne pomažu. Ona opet bulazni. Šta da radimo? Tu samo liječnik može pomoći. Šeć je uzrujano kondukter vagonom, a šeć isto tako Ljuban. Gospodine kondukteru, kad bismo krenuli odavde... Možete li vi voziti do velikog sela najvećom brzinom? Vozit ćemo što je moguće bržom velik konduktir. Reći ću strojevođu. O, to je dobro, kliče je sretan Ljuban, a ja sad idem da obučem zadrugu pa ćemo rukama pomagati. Draga, mora što prije liječniku. Pst, ne zabranjujte nam ništa, doviđenja. Prolazi Ljuban kroz vagon u kome je spava pero. Ne budi ga, Zadruga kad dočeka vesela. Hoćemo li skoro biti otkopani? Dječaci i djevojčice, moramo opet pomoći rukama da se snijeg odgrče. Veli ljuban i mjeri ih odlučnim pogledom. Među djecom nastane mrmljanje i nezadovoljstvo. Pa zašto sad su došli radnici? Zar se nismo dosta naradili? Ako Draga za jedan sat ne dođe našem liječniku, mogla bi umrijeti. Tu u vagonu bez svoje mamije. Uzrstao je ljuban u glas. Ne može dalje govoriti. Okrenije se stijeni. Nasloni se i sakri oči rukama. Više Ljubani i ne treba govoriti. Mali se zadrugar odluče u dvije smjene. Natrba, natrpaše na sebi kapute da ih ne bi mogao ni raspoznati. Tako valjda izgledaju mali eskimi tamo daleko na sjeveru zemaljskih kuglije. Kad su došli do snježnog nanosa, vikne Ljuban. Juhaj, samo naglo, žestoko, zagri se, udri, udri. Leti snijeg na sve strane i za nekoliko minuta oslobodiše veliki dio pruge pa potičaše natrag. Nije potrajalo dugo, evo drugi je smjeni. Udariše i ovi, neki zaplakaše i pobjegoše natrag. Ali desetor ostaje u snijegu do iznemoglosti. Odbacuju snijeg živim lopatama, malim rukama. Onda pobjegoše u vagon. Poslije nekog vremena Fićuk stroja sprijeda. Fičuk odostrag. Pokušat će da vlak provedu kroz stanji i kraći snježni nanos. Ozebli Đačić griju se u vagonu i napregnuto sluškuju. Trgne prednji stroj pa stani. Gurni stražnji u vlak pa stani. Viču željezničari, galami radnici, fićuk prvog, fićuk drugog stroja, drn, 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 drn pomiču se naprijed samo nekoliko centimetara. Jedva se i opaža. Ulazi u vagon ljuban sav blijed. Od velikog nestrpljenja i straha lomi prste. Što je ljubane? Strah me je za dragu. Sad opet nepomično miruje. Meću li od djevojčice obloge? Nije više potrebno, ona je hladna, muca ljuban. A hladna? Jeza prođe kroz zadrugu. Ta šta vi to opet mislite, ispravlja ljuban. Ma ne znam ništa, ni ja ni kondukter, samo da što prije stignemo kući. Fićuk stroja, drugi se odaziva, vani još jača ga lama. Prvi stroj potegnu jače, drugi odastrag jače gurni. Drn, drn, drn. Što je to? Juhaj, pazi, nestajemo, pazi, idemo. Drn, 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 drn. trta, rata, trta, ta, trta, ta. Vlak pregazi nasip. Prolazi po kraj radnika. Ovi kliknuše djec na prozorima i skiruše šire. Veselju vagonu ne bijaše kraja. Grlila se djeca, ljubila, igrala, plesala, valjala se po podu, pjevala, urlala. Ma pravi urnebijes. Ostavi ih ljuban i potrči u bolnički vagon. Tamo sjedi kondukter uz Dragu i smiješi se. Draga isto tako. Gleda ona bistro i potpuno je prisvijest. Veli tihim glasom. Ljubane, ja sam sada zadrugarka, zar ne? Jesi kako da ne, muca Ljuban presretan, ali usta mu se skupljaju, a oči vlaži. On se okreće i bježi na vrata, onda u hodniku slatko zajeca na čas. Tako mu je bilo već jednom kad mu je mali brat ozdravio poslije teške bolesti. Obilazi mali domaćin tužno i zamišljeno vagonima. Vlak je jurio kroz maglu kao pobjesnio. Misli Ljuban, a sada, sada kad je draga zdrava, kad se svi poslije svi pretrpjeli i muka sretno vraćaju kući, zar već, ta zar ne bi bilo ljepše dugo, dugo putovati svijetom u tim dragim kućama na kotačima, u daleke nepoznate krajeve, ali ovom brzinom vlak će uskoro stići u veliko selo. Ovi će vagoni ostati prazni i dalje putovati svijetom bez njih, a oni, sretni putnici, vratit će se u svoje kuće. Bogatiji ili siromašniji, razlikovat će se opet, bit će opet ne, opet ne i svađa. Zamišljen, Ljuban je ušao u zadružni vagon. Što je, kako je dragi sada graknuše djeca. Sasvim je dobro veli Ljuban zamišljeno. Pa što se onda spustio nos, evo nas kotkuće za kratko vrijeme. Zato mi upravo jest žao veli Ljuban s teškim uzdahom. A zar nam ipak nije bilo lijepo ovdje u ovim malim kućicama što su tople i svijetla, nemiruju, nego leti, leti. Bili smo jednaki, bili smo složni. Čak su se i naši protivnici poslije pridružili. Bocnu je ih i ljuban sve u srce i na trenutak svi osjetiše žalost zbog rastanka pa se snuždeše. No upravo u taj čas dođe konduktir, veli. Mila djeco na noge, evo nas za koju minutu u velikom selu. Kupite stvari, ovdje su košulje iz bolničkog vagona. Izrukuje se kondukter sa svima, a s ljubanom se nije mogao rastati. Suze mu kapahu na naočale. Dugo, dugo je tresao ljubanu ruku, a onda ga naglo privukao k sebi i čvrsto ga zagrlio. Polovina djevojčica je zaplakala. Prekin je taj prizor Milan a što će biti s Perom? pustimo ga neka spava do velikog sela zamoliš je konduktera da ga tamo probudi tako su odlučili zadrugar kako će draga ja ću se za nju pobrinuti velikondukter vlak neće otići prije nego što se svi uredne iskrcaju a dušan isto tako i o njemu ja vodim brigu i tako dok su se spremali i opraštali dojuri vlak na stanicu velikog sela Stanica je puna ljudstva kao za proštenja. Cikte matere, zovu očevi. Utrčaše u vagon djeci. tu unutra nastane gužva. Svaki svoje dijete poteže, grli. Umata i nosi na rukama iz vagona. Svaki svoje ogleda, pipa da li je živo i zdravo. Trza ga između ostale djeci. Svoje grabe a zadruge nehaju. I gospođe učeljaju odje, djeca joj je zabrinuto i kazuju sve. Smještaju rotelj djecu pred stanicom u kola u saonice neke je ljepše, neke je ružnije. Neki pogureni očavi nose u naruču djete kao dragocjen svežanj. Ržu ozebli konjer dugo čekaju, zveckaju praporci na saonicama. Najljepše saonice sa najvatrenijim konjima još stoje prazne. Trči peri i notac očajan duž vlaka i viče Pero, djete, gdje si? Zove ga kondukter u vagon. Pokazuje mu sina na podu kako slatko spava. Veli kondukter. Prilično vam je nevaljalo djete. Nije htio s drugom djecom u slogu isti vagon. On je morao biti nešto posebno. Razljuti se otac, počne ga tresti. Jedva se Pero probudio. Kad se osvijesti, opazio je da je u vagonu s ocem. Gdje su drugi zadrugu, pita Pero zabrinut. Pa ti si se odijelio od njih, oni su u drugom vagonu, veli otac i tresi ga. To nije moguće, veli pjero, ja sam s njima zajedno putovao. Vidim, vidim, tu te nađo samog. Zastidio se pred ocem pjero i nije mogao više ni riječice prozboriti, jer spušteni glavi izađe iz vagona, ne razumijevajući ništa. Kondukter probudi i dušana. Dugo je malo on po trebao dok su mu se oči razbistrile. Bunio se što ga bude, reče njegovoj materi konduktir. Eto vam lakšeg bolesnika, ova je najsretnije prošao. Spava cijelu noć bez brige. Ne razumije duša ništa, samo zna da je gladan. Kakve su to brige trebale biti? Došlo se lijepo kući spavajući u toplom vagonu, pa još k tome na kanapeu u drugom razredu. Oko Drage se najviše uzvrtješe. Došao je njen otac. Kondukter ga uputi da je svu omota. Preko usta treba joj staviti topli rubac kako budisala udisala uzda. Otac uze ih na lijevu ruku, a desnu pruži kondukteru. Hvala vam na brizi, reče dragi notac. Moram vam reći, prijatelji, da više imate zahvaliti malom ljubanu. Taj se dječak za sve njih brinuo kao otac. Radi vašeg na govorio sve da rukama odruču snijeg, samo da ona stigne što prije kući složio on sve njih u zadrugu, u jednu zajednicu. Recite vašem učitelju da mu preporučujem neka me kad ozdravi i potraži. Mene je konduktera Lazića. Pripovijedat ću mu kako su mu čudo ostvarili đaci zadrugar. I još nešto. Da pripazi na toga malog ljubana. To je čudo od djeteta. Stari bi se u njega mogli ugledati. Treba ga otranti. Čuda će stvarati još veća. Sluša seljak, a sluša i draga na ruci. Onda se ona pobrinu. Tajo, a gdje je ljuban? Da, trgne se otac. Moramo i njega povesti. Perin je otac jedini s jabukovca došao na saoncama, pa moramo svi s njim. Ljubanov otac nije došao, ne može. Čeka da mu se krava oteli. Oprost se ovo dvoje od konduktera. Viče stancom, dragi notac. Ljubane, pero, ljubane, pero odazva se Perin notac. On već sedi sa sinom na saoncama. No Ljubana nema. Zabrinuo se seljak jer je obećao Ljubanovu ocu da će ga dovesti kući na Jabukovac. Ostavi dragu toplo zamotanu saoncama i viče među kolima i saoncama. Ljubane, djete, o Ljubane, pita djecu i njihove rotelje u drugim kolima, no oni ne znaju. Ko bi za koga znao u tom metežu? Pa gdje je ljuban Gdje je? Ne znate. Eno ga u vlaku. Objesio je zamišljen svoju torbu preko leđa i luta vagonima. Ne može se odijeliti od njih. Stroj sprijeda zvizni. Vlak krini. Zbogom kuće, zbogom vagoni, zbogom zadrugo vrište djeca sa stanci. Strojovođa i svi drugi železni čar dovikuju djeci. Zbogom djeco sretno. Trgne se ljuban u vlako od sanjarenja. Otvori vrata, još jedan pogled kroz dugi prazni zadružni vagon. Onda skoči u snijeg. Zabije se nosom u njega, ali ništa. Mekan je. Ljuban se uspravi gleda za osvjetljenim putujućim kućama. Nestaju u mraku. Ljubane čuju sa je presrašen glas. Ohoj, odazva se. Ispliva iz snijega i pođe na stancu. Dočeka ga dragi notac. Ispituje ga gdje je zaostao, no mali je zamišljen i ništa ne odgovara. Na stanicu samo jedne saonice, veli peri i notac. Hajdemo ljudi, oni svi već otiđoše. Otiđoše svi, svaki na svoju stranu, upita tužnim glasom ljuban. Uskoč laku u saonce pa onda opet upita. A tko se to sve ovim saoncama vozi? Pero, draga i ti, veli dragi notac. Tako začudi se Ljuban. Sjedni na sjedalu u spjeru. Ogrli ga i prodrma. Onda zapita Dragu. Jesi li živa? Živa i zdrava domaćine mrmlja Draga ispod rupca. Budi bez brige. Ljuban klikne. Odlično! Tri džaka s Jabukovca prvi put zajedno. Saonice su jurle po snježnom drumu. Hladan uzduh silio je da se oči zaklopi. U saoncama svi zašutješi. Ljubana je milo grijala čežnja da se zagrli s majkom i da svom ozbiljnom ocu ispriča sve događaje. No osim toga što su saonce bješnje jurle kroz crnu noć. Ljuban je sve jače vidio zatvoreni moć ovu. Njemu kao da je povjereno najmanje deset vlakova. Svi su oni dugi s mnogo vagona. Stroj na golemim kotačima pušta paru kao da će se od snagi i radosti raspući. Ljudi bi govorili, sitnom djetetu dati tolike vlakove, pa to je strašna nepromišljenost. Tu bi se pojavio kondukter Lazić. On bi stao pred Ljubana, pozdravio kao vojnik i rekao, stoji im domaćine na raspoloženju. I još devet konduktera dolazi i oni se sporazumijevaju. Teretni vlakovi trebaju voziti hranu, odjeću i drvo iz plodnih u gladne krajeve da ona djeca što žive u kamenu jedu dobro kao i ona koja žive u žitorodnim ravnicama. Osobni vlakovi trebaju voziti svu slabunjavu, blijedu i bolešljivu djecu na more i u gorske krajeve da promijeni zrak i da ozdravi. I tako da to ne bude kao danas kad to mogu samo ona djeca čiji su roditelji bogati pa imaju mnogo novaca. Ljuban će pas da se sva djeca izredaju. Da nijedno ne ostani, kako bi se moglo podnijeti da koje bude zaboravljeno i da gorko plače. Strojevi bi zviždali, kotači bi se strelovito okretali. Brzi vlakovi bi jurili kao pomamni kroz snijeg i žar ko sunce. Ljuban bi prelazio iz jednog vlaka u drugi da vidi ide li sve u redu. Vlakovi bi se i susretali i strašnom brzinom jurili. Djeca bi pozdravljala iz vlakova sretnim krikom i mahala bi rukama. Ljuban bi pazio naročito na vlak koji vozi konduktera Lazića. Oni bi se dospjeli pozdraviti tek malo porazgovarati. Kondukter bi rekao, domaćine mudra glavo, čestitam, mudro je smišljeno. Moj vlak vozi tri stotine na more, besplatni putnici, ne buši im karte, haj, haj, to je veselo. Treba samo da ih pokrivam vagonima da na ozebu. Sad svi spavaju. Onda Ljuban osjeća kako ga je kondukter Lazić ogrlio. Miluje ga i nagovara. Domaćine, ti si premoren. Lezi i ti već jednom da spavaš. Kad su sa once stigle pred Ljubanovu kuću u Jabukovcu, dragi otac je morao Ljubana unijeti na rukama u kuću ravno u toplu postelju. Mati se strahovito prestraši, no dragi notac stavi prst na usta i ušutka je da ne jauči. Nije mu ništa susjedo. Dečko vam je strašno premoren, pa zaspa u saonicama. Prodrmao sam ga, no ne koristi. Taj će spavati do sutra u podniju.